svima kao jednom timu koji je već uvježban i koji svi gledaju da to te mjere izvrše, govorim o skupštini, govorim o građanima, o tom ravnomjernom razvoju kantona, što premijer i vlada kantona mora voditi računa, hoće li ići Teočaka, Tuzle, Živinica i tako dalje, svima nešto nedostaje. Gledam da on u svojim planovima to upravo ima, što je mene oduševilo. Svakako ja ću tražiti od vlade federacije, bez obzira što je došlo u određenim promjenama, da vlada kantona mora nastaviti kontinuitet i ovdje suradnju sa našim premijerom, sa našim lokalnim zajednicama, tako da ne bi se trebalo ništa promijeniti. Kad je u pitanju ovdje, kogod dođe u ovaj kanton, treba pomoći. Onaj ko će odmagati, ne treba ni dolaziti u sve